Bog svima, ja sam Iva i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati neke stvari koje sam kupila za dom u proteklih mjesec, dva, tako da ukoliko vas zanima, nastavite gledati. Ja sam inače onako tip osobe koji zaista voli dom učiniti što ugodnijim, sa nekakvim raznim sitnicama, dakle detaljima, to su najčešće detalji, nisu neke velike stvari. Uopće ne znam zašto mi nije prije palo na pamet snimiti ovakav video. Uglavnom krenut ćemo sa nekakvim manjim stvarima. Ok, krenut ćemo sa meni onako najdražim svijećama. Prva svijeća je zapravo iz Lidla. Ovo je sad njihova božićna kolekcija koja je nedavno došla, odnosno bila je prošle godine i zaista imaju fenomenalne svijeće. Ja nisam bila u Lidlu, ovo mi je Luka kupio zato što sam vam pričala o tome. Planiram i sama otići zato što imaju odličnu ponudu. Prošle godine sam kupila odnosno više svijeća, ovo su dakle mini izdanja, imaju i veće. Mislim da je bila jedna, dakle bila vanilija. Ovu sam dakle koristila, odlična je. A druga je bila dakle jabuka i cimet, isto super miris. I treća je bila, čini mi se, miris prženih slatkih badema, odnosno šećernih badema, to mi je bio stvarno bombastičan, onako, bombastična svijeća, tako da definitivno ću se vratiti po još. Uglavnom ima iznutra, ne znam koliko se sad i vidi zbog ovog svjetla, ima kao zlatne šljokice unutra. Ne traje dugo zato što je jako mala, ja to kurim, palim te svijeće, da ne znam, je zadnji dan u mom životu. Tako da vrlo brzo će vjerojatno i otići. Druga svijeća je zapravo jedna svijeća koju mi je moja najbolja prijateljica donijela kada je bila u Berlinu, s obzirom da zna da obožavam svijeće, pa kao eto, jedna sitnica. Uglavnom radi se o ovoj, sad na njemačkom je, nemam pojma da li je ovo dostupno kod nas, pretpostavljam da nije. Uglavnom ovo je nekakav miris ruža i kupina, odnosno maline, kupine i ruže. Ovo mi je više onako jedan, mislim, prekrasan je miris, miris je fantastičan, ali mi je više onako miris možda za dolazak proljeća, tako da to ću sačuvati definitivno kada će doći proljeće, jer ja volim da moje da moje svijeće mirišu prigodno, tako da eto, mislim da će ova malo pričekati dok je ne počne koristiti. Treća stvar je zapravo jedna vrlo lijepa stvar, odnosno vrlo lijepi detalj koji me nažalost razočarao. Da vam odmah pokažem, radi se o ovom svječnjaku, dakle, koji ima zrcalo od ostraga. Dakle, unutra stavite lučicu, prekrasan je, stvarno je predivan, baš onako jedan božićni motiv, ima dakle mali snjegović, pada snijeg i kućice, mislim, meni je ovo preslatko. Ja sam bila sa jednom prijateljicom u Milleru, dakle ovo je kupljeno u Milleru, kada je bio popust na njihovo odjelu za kućanstvo, čini mi se. I rečeno mi je zapravo da kada ovo zapalim, da će se slika kako gori, dakle ova slika, da će se pokazati dakle na zidu, odnosno da će cijeli prostor kao ispuniti. Međutim, ja sam zapalila lučicu i to uopće onak, nisam skužila da li ja možda nešto krivo radim. Uglavnom to se uopće ne događa. Ja sam to okretala, približila zidu, menjala lučice, nažalost ja nemam pojma kaj se tu točno desilo, da li je nekakva greška ili naprosto, eto, više to tak ne funkcionira, ne kužimo čemu ovo zrcalo, ali dobro. Sve u svemu i dalje mi je prekrasan svječnik i jako mi je lijep, bez obzira što se ne pokazuje ta slika i ne radi ono što bi zapravo možda trebao raditi, ali sve u svemu sad sam počela lagano kupovati nekakve detalje sad za Božić i Novu godinu, tako da evo, mislim da je sad ovo jedan od prvih stvari. Ok, idemo dalje sa zapravo Miller haulom. Kupila sam jednu šalicu koja je onako ima božićni motiv. Ja inače obožavam božićne šalice, ali sam toliko izbirljiva kada je to u pitanju da je to strašno i vrlo rijetko kad mi se nešto svidi, a ovo mi je bilo fantastično i morala sam uzeti. Radi se o ovoj preslatkoj šalici koja ima onako grumpy je djed Božićnjak, mislim bar meni gleda onako grumpy kada se tek probudio. Meni je predivna, preslatka je, dosta kvalitetna, jako lijepo izgleda. Isto dakle kupila sam isti dan kad sam kupila ovaj svječnjak, tako da sam platila čini mi se i manje, ali inače Miller ima prekrasan asortiman što se tiče sad tih božićnih nekakvih ukrasa, tako da eto, stvarno nisam mogla odoljeti.
Ok, sljedeće stvari su zapravo za kuhinju, odnosno za pečenje kolača, ajmo to tako reći. Radi se o ovim kalupima za kolačiće, a sad ću vam pokazati, zapravo ne znam kako da vam uopće pokažem. Ok, ajmo reći. Dakle, postoje ovako to isto kupljeno u Milleru. Kalupi koje ovako kada stisnete, imate tu jedan mehanizam koji kada stisnete, dakle, kolačić nastane, odnosno kada to pritisnete na tijesto, formira se, dakle, kolačić. Ovo mi je toliko bilo cute, ja sam si to morala uzeti, bez obzira što je još uvijek rano i neću još peći božićne kolačiće, ali s obzirom da sam prošle godine otkrila radost pečenja božićnih kolačića i onako to mi je sad jedna od najdržih stvari, odlučila sam si uzeti. Dakle, ovo je u obliku bora. Ima u obliku božićne kuglice, ne znam uopće koliko se to vidi na kameri. Naravno čovječuljak mali za božićni čovječuljak, oni klasični mali čovječuljci za kolačiće, ne znam kako se zovu. I isto tako snjegović. Meni je ovo bilo preslatko, dakle, baš onako morala sam si to uzeti, iako imam nekakve božićne kalupe, ali to su oni klasični, ako znate, oni željezni kalupi i ono, kad god bi zapravo, ako su nekakvi malo duguljasti kolačići su mi pucali, tako da nije baš neka sreća. Nadam se da će mi ovo zapravo dobro doći, stvarno jedva čekam da ih isprobam. Još jedna stvar iz Millera, zapravo ovo nije u isto vrijeme kupljeno, ali sam se tad našla u Milleru. Isto je kupljeno na popustu, zato što ja uglavnom lovim osobito u Milleru, jer Miller ipak malo je među skupljim, ima zapravo skuplje stvari, ajmo to tako reći, u odnosu recimo, ne znam, na Ikeu, Fertisimu, Pepko i tako dalje. Uglavnom, kupila sam si ovaj čupavi jastuk, koji s druge strane je zapravo skroz normalan, dakle ono nekakav kao brušena koža je osjećaj. S druge strane je ovako čupav. Ja sam sjedila na njemu, držala sam ga na stolici, malo mi se onako deformirao, tako da sam ga makla i žao mi je zapravo ga koristi za sjedenje. Dakle, bio je, ja mislim, 50-ak kuna. Dobijete, dakle, unutar jastuk i jastučnicu, imate također ovaj mehanizam, odnosno zip, da možete skinuti i staviti prat, dakle to je onako vrlo praktično. Nisam bila sigurna da li da uzimam zapravo ovako bordo jastuk, zato što doma uglavnom imam nekakve pretežito sivo, crno, bijele elemente, ali mislim da će ovo sad za Božić baš onako, kada krenu ti božićni ukrasi, da će se baš lijepo uklopiti. Zadnja stvar koja je iz Millera su ove lampice. Dakle, ovo su lampice na baterije koje su prilagodljive, dakle onako žica je, onako aluminijska, dakle možete podešavati. To su u stvari sitne zvjezdice koje su meni bile preslatke, ja mislim da su bile ono 30-ak kuna, smiješna cijena, meni su fantastične, ja sam ih odlučila staviti ovako na ogledalo i meni to baš onako fantastično izgleda. Tako da eto, ako vas zanimaju možda ovako neke lampice, bacite pogled. U Milleru imaju puno toga, dakle ne samo zvjezdice nego nekakve različite druge motive i eto, zaista što se tiče par ovakvih modela nisu skupi. Ok, sad idemo na Kik. Stvari koje sam kupila u Kiku zapravo sam kupila pred nekih sad skoro 2 mjeseca, dakle početkom jeseni, s tim da mislim da ih polako već mogu početi spremati, zato što su baš onako, neki od njih, naravno ne svi, su jesenski motivi i mislim da dolazi vrijeme da možemo to polako mahnuti. Ok, krećem zapravo od jedne jastučnice, imam ih dvije, kupila sam dvije. I onako više su zapravo zimske novogodišnje, odnosno meni paše ovako u stanu jer uglavnom imam takve nekakve boje i motive. Radi se o ovoj kao sjajna je, mislim, jastučnica, ali je kao plišana, odnosno jako je mekana, jako je ugodna. Međutim, ja sam se zeznula, ja sam mislila da su one zapravo veće i da će mi odgovarati na one moje veće jastuke. Nažalost, premalo su mi, moram nabaviti zapravo jastučnice, ne jastučnice, bože, jastuke, ja mislim da je ovo 40 puta 40 ili 50 puta 50, uopće se ne mogu sjetiti, uglavnom male su. Moram nabaviti dakle veće jastuke da ih mogu koristiti. Kupila sam dakle 2 komada, nisu bile skupe.
Super su mi, stvarno su onako, baš su efektne i podignu onako cijeli prostor, tako da, eto, stvarno jedva čekam da to nabavim, ali moram prvo naći nekakve povoljne jastuke s kojima bi ih mogla kombinati. Druga stvar iz Kika je nešto što je totalno onako jesenski. Radi se o ovoj maloj buči svječnjaku koja je meni preslatka. Dakle, ovo je toliko cute meni bilo, ja sam si to morala kupiti i to držim onako baš gdje stoje svi moji svječnici, onako baš sam si bila složila kao jedan mali jesenski štih što se tiče tih malih svječica i svječnjaka. Dakle, ovo ne znam koliko je bilo, možda čak piše još cijena, piše 22,90, dakle 23 kune. Stvarno dosta povoljno, s tim da ovo ja mislim keramika i inače Kik ima razne te detalje za dom koji su stvarno cjenovno pristupačni i zato mi je jedan od najdražih dućana, barem za kućanstvo. Tako da eto, mislim da ću polako morati spremiti zato što kažem, dolazi onako zima, tmurni su dani i baš onako kažem Božić dolazi, tako da eto, mislim da ide u kutiju. Druga stvar su zapravo ovo lišće koje je povezano, ne znam kako bi to opisala. Ja sam to držala dakle baš na tom dijelu, odnosno na pladnju, ja imam jedan pladanj sa svijećama i baš sam se lijepo onako ukrasila da bude sve onako nekakav jesenski motiv. Ovo isto bilo dosta jeftino i bilo je u više boja, mislim da je čak bilo onako crvenkasti, smečkastih, ali ovo mi se nekako zapravo najviše svidjelo pa sam to uzela. Isto kažem, mislim da ću polako to spremiti jer eto, jesen je gotova. Ok, mislim da sam vam sad sve pokazala što sam kupila zadnjih par mjeseci za dom. Kažem, nikad nisam snimala ovakav tip videa. Ukoliko vam se ovo sviđa i želite da vam u buduće snimam, pišite mi ispod u komentare, lupite like na video, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!